Jedno malo duži pitanje jedne naši sestri koja, ka, koja kaže da je jedan period bila nosila se, tako ona kaže, kako se nosi moderno pokrivene djevojke. Znači nosila je turbane, nosila je usko strukirano, pa je onda jedan period svoga života znači, pokajala se od toga, ostavilo što je ispravno, treba se od toga i pokajati, treba to ostaviti, jer je ženama naređeno da nosi hijab koji ne uslikava, ne ucrtava njihovo tijelo, pa je ova naša sestra jedan period svog života nosila široke džilbabe, slušala Kur'an, učila Kur'an, klanjala namaz i onda nakon toga dolazi treći period njenog života kada šara sa namazom i tako dalje, znači jednostavno oslabio je njen iman, sada je pitanje kako i na koji način se vratiti, vratiti u neku staru imansku formu. Mnogo je knjiga, mnogo je predavanja koje govori o tome da čovjek vjernik treba da pazi na svoj iman. Jer je ispravno vjerovanje ili suneta da iman, znači raste sa pokornošću, opada sa grijesima. Pa kada čovjek osjeti da je oslabio imanski, mora analizirati svoj život zašto je oslabio imanski, da li ima tu grijeha, da li ima nemara, da li je zakazao i Badetima, a mnogo je drugih opet načina kako jačati svoj iman, učenje kurana, dova, namaz, druženje sa čestitim moralnim osobama čitanje korisne literature, prisutovanje predavanjima i tako dalje. Sve su to neke stvari koje čovjek treba u paketu truditi se što više da radi i učiti Kur'an i doviti i plakati i moliti i biti na predavanjima i znači čitati korisnu literaturu družiti se sa čestitim moralnim a, vjernicima sve to sve to može jačati čovjekov iman